Pa ja bih predložila ministru Ćoriću, kojeg svi ovako zovemo TĆ, da možda pročita Ustav. Ne bi bilo loše. Znate, nije nekad loše pročitati Ustav i nekad nije loše da shvatite zašto ste ministar. I koja vam je uloga i zadaća kad budete ministar? Uloga i zadaća vam je, između ostalog, da štitite resurse Republike Hrvatske, da se borite za ovu zemlju, da se borite da ljudi ovdje ostanu, da nije uloga ni jednog ministra, ni jednog premijera, ni jednog ministarstva da jeftino za svoje neke sitne interese daje u koncesiju nešto što je vrijednost Republike Hrvatske, a to su uvijek rudna bogatstva, to su uvijek vode, to su uvijek more, to uvijek, dakle, mi imamo posebno zaštićeni obalni pojas koji je javno dobro. Dakle, nije tema da jeftino rasprodaš, nego je tema da upravljaš dobro i kvalitetno u korist koga? Građana Republike Hrvatske, iz jednostavnog razloga što je to osnovna i temeljna zadaća. Tako da je ministar Ćorić kroz tu svoju izjavu zapravo točno pokazao kako on doživljava svoj mandat. Da još što se može rasprodati, da još što se može dati. Pa imam jednu ideju koja može biti odlična. Pa Hrvatska nek postane zapravo, ne znam, zimovalište za sve penzionere Europske unije, pa možemo tako isto uopće ne raditi, nego ono što se još može od nekakvih nekretnina, ajmo to još nešto prodati, ajmo još nešto izgraditi, ajde tu nek se žive, pa će nešto malo i kupovati u trgovinama i mi ćemo lagano biti rentijeri. Nije uloga ministra Ćorića biti rentijer, uloga, i to za jeftine novce, uloga njegova je da potiče gospodarstvo.